I kako se ne osvrnuti na epsku borbu Titana, baka prase, V.S. Željko Mitrović. Zaista mislim da u skorije vreme nije bila ovako jaka drama na YouTubeu i na internetu između neke dve ličnosti kao što je između Željka Mitrovića i Bake Praseta. Sve je krenulo vrlo naivno u jednom lajvu kada je Baka Prase spomenuo da mu Željko Mitrović duguje neki novac iako su ga prijatelji sa strane na neki način zadržavali da ne ide u tom pravcu uh, s obzirom da znaju koliko je željko mitrović uh, financijski i medijski uh, i sa vezama naravno jaka ličnost <laughs> baka prase se nije obazirala na to uh, međutim ono što je zanimljivo je nastavak priče koji definitivno potvrđuje poznato pravilo da je srebro, da je jezik srebro, ali je čutanje zlato. Međutim, tu uh, izreku očigledno Mitrović nije čuo ili je zaboravio i zakačio je se na udicu bake praseta i tu je onda krenulo prepucavanje dalje. Uh, Vjerovatno kao i, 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 i sve drugo, kada non stop nekoga gazite, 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 naime Mitrović je poznat po svojim pismima koje piše određenim ličnostima, političarima ili ličnostima iz javnog života, gdje ih unakazi i gdje on samo šiba svoju verziju priče, a ta druga, druga strana ne može da mu odgovori jer su svi mediji blokirani. Uh, Mislio je da će tako biti i sa bakom prasetom, međutim uh, smetno je sa uma da je YouTube jedan zaista veoma moćan medij i da baka prase ima ogroman broj pratilaca <laughs> i gledalaca, možda više nego cijela pink televizija. <laughs> tako da, uh, druga stvar. Uh, prva stvar je ta što je smetno da Baka Prasa ima 2 milijuna pratilaca na youtube a druga stvar je uh, što je smetno sa uma da za dugi niz godina kako se uh, kako je na tom položaju i kako uh, ljudi ga na neki način ne podnose stekao je jako puno uh, neprijatelja koji sada hrane informacijama baku praseta a, druga stvar on je i sam o tome zato što se na neki način nije baš previše ni čuvao i, ovaj, i sada više vjerujem da ni on ne zna a, šta sve baka prase zna o njemu a, iz insajderskih krugova ljudi koji su oko njega i kojima on veruje ili nekih ljudi kojima je on verovao pa ih izbacio iz svog kruga. Tako da veoma velika šteta a, po njegovu reputaciju koju mu je braka, baka prase naneo. E sad, naravno, i, i Žeko Mitrović ima neke svoje adute i ovaj neke svoje, kako se zove, insajdere, istraživače, advokate i tako dalje i tako dalje. Tako da on igra na tu kartu da a, i on iznese neki prljav veš vezano za baku, a, gde igra na priču a, maloletnica, gej, populacije, poreza, neplaćenog itd. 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 i tako dalje i tako dalje. I tu je se ta borba zaista zahuktala. Međutim, kako sada stvari stoje, izgleda da u ovoj, u, u, u ovoj borbi uh, vodi baka prase iz razloga što ima više materijala koji može da prezentuje i ovaj, iz razloga što uh, je Željko Mitlo, Mitrović uh, prilično uh, nepopularna ličnost u zadnje vrijeme u Srbiji uh, zbog svojih reality emisija koje pravi zadruga i tako dalje i tako dalje iako su one jako gledane i narod voli da ih gleda ipak svi, svi znaju da je to jedna zaista ovaj skaradna emisija da bi se prikazivala na na televiziji sa nacionalnom frekvencijom tako da ovaj za sada rekao bih da baka prase vodi u ovoj borbi kako će i šta će do kraja biti kakve će se poluge povući sa strane željka mitrovića i bake praseta bit će zaista zanimljivo ispratiti ovaj, nisam pratio taj kanal baka prase ali u, u, u zadnje vrijeme ga pratim, <laughs> pratim za, zato što uh, sve, sve što on iznosi uh, on prezentuje na neki svoj specifičan način koji, koji je zaista epski. <laughs> Željko Mitrović pokušava da mu kontrira nekim svojim stilom, ali za sada mislim da baš ne uspeva u toj svojoj nameri. Tako da bit će zanimljivo vidjeti kako će se stvari dalje odvijati. Da, u ovu dramu je se upleo i, i, i Mitrovićev sin e, pozivom e, to jest izazovom Baki Prasetu da izađe, da mu izađe na box meč Megdan. Međutim e, to je bila greška zato što on ima zaista ovaj dosta stvari za sebe koje Baka se može da iskoristi e, u, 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 u svojim e, nastupima i da ga pokopa, tako da bolje bi bilo da je se također držao te e, zlatne narodne čutanje zlato. E, istako bih jednu ličnost koja po meni u Srbiji se najbolje drži te, te ovaj izreke čutanje zlato i ništa ne komentariše o sebi kada neko, kad, o njoj u stvari kada neko nešto izjavi. U pitanju je ova Svetlana Ceca, Veličković, Ražnjatović. Ona jednostavno ne, ne, ne ulazi u rasprave i to je jako pametno. Inače, ne, samo bi izgubila, ništa ne bi dobila. Međutim, eto, Mitrović je se zakačio i sada je e, baka prase Mitrović e, borba veći realitije od realitija zadruga. Koje je vaše mišljenje, ko će pobediti u ovoj epskoj borbi ova dva titana?